Cijeli svoj život slušam o njoj. Puno puta sam čuo kako se stariji žale, kako ju krive, govore da ima posuda, te da ju je nemoguće iskorijeniti. Svi mi znamo za nju. Znamo svašta o njoj i često ju spominjamo. Koliko zapravo znamo o njoj? Provjerimo. Pa moja prva asocijacija je zlo. Meni to nije dobro, ne sviđa mi se, ne podržavam. Mislim da je u Hrvatskoj sve prisutno. Korupcija je od temeljnih problema hrvatskog društva. Namještena kocka. Ima je dosta i previše. Pa ja mislim da je to stvarno veliki problem i nekako uzima od javnog dobra. Ima je dosta i veliki je problem. No gdje se sve nalazi? Najviše se nalazi u politici, privatnom sektoru, bilo gdje da leže novac, svugdje. U vladi. U zdravstvu, u školskom sistemu i općenito tamo gdje ljudi imaju moć. Svugdje, u javnom prostoru svugdje. Svuda oko nas. Da, mislim da je infiltrirano apsolutno sve slojeve društva. Bili bi sretni da naš odgovor nije takav, ali nažalost mislim da je. A što bi rekli kada bi saznali da se Hrvatska nalazi među 5 država u kojima je ona najviše zastupljena? Ne bi se začudio. Pa ništa, mislim, da, razumljivo. Pa ja mislim da je to onako vrlo žalosno. Pa ne bih bila iznenađena. Ona je tu. Vidimo da ljudi znaju za nju, te je smatraju velikim problemom. I svi se slažu da se nešto mora poduzeti. Ali ostaje još jedno, zapravo najvažnije pitanje. A to je, kako je riješiti? Podići svjesnost i učiniti vidljivo. Transparentnost i da se sve zna. Pa, transparentnost i vidljivost. Pa možemo riješiti tako da postane vidljiva. Return to the Mac, get on what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it.